sve usporiti. Iz 5. brzine u 4. u 3. Pa neka 3. je nekakva stabilna brzina, ta srednja brzina. Ne moraš čak ni u 1. tamo vući, jel? U 3. laganini ideš. I u toj brzini posvećuješ se apsolutno svemu, znajući da ti nemaš ništa za propustiti. Nigdje ne možeš zakasniti. Kako vječno biće može zakasniti na išta? Ne može. I imati to povjerenje da ne možeš zakasniti. Jedno je smatrati kao ne mogu ja zakasniti, ali vjerovati u sebi da možeš. Onda će ti se dogoditi da zakasniš. Ali ako si povezan i živiš to božansko svjetlo, tu božansku vječnost, tu ljubav kao apsolutnu stvarnost, onda se ne može dogoditi da zakasniš zato što ćeš svuda biti uvijek u pravo vrijeme, na pravome mjestu. Baš da se sretneš s ljudima s kojima se trebaš sresti. I čak ako ispadne da si negdje zakasnio, vidjet ćeš na kraju da je to bilo dobro, da ti nisi nigdje zakasnio, da si ti zapravo došao u savršenom trenutku. I znam da, recimo, Phyllis Kristal, vi ste nju radili, one njene metode s nama, ona je imala iskustvo gdje je njoj Sai Baba rekao, ajde ostani još malo u ašramu. A ona je rekla, pa muž i ja žurimo na avion, moramo stići na avion. To se dogodilo, čini mi se, i doktoru Goldsteinu, predsjedniku Svjetske Satya Sai organizacije. A on kaže, pa gdje ćete, ajde ostanite još malo, pa ne moramo mi stići na avion. Stignu na avion, jer nisu slušali, taj avion oteli ovi teroristi, otmičari. Baš im je bilo predivno iskustvo. Mislili su se, koji vrak smo mi žurili kad nam je ovaj govorio da ostanemo još malo da čekamo. Tako da, kada se povežeš sa tim božanskim i slušaš to božansko u sebi, zapravo, i ako zakasniš, osjetit ćeš da si zakasnio kako treba. Ali eto, i to što su oni stigli isto je tako trebalo biti, jer su dobili neku integraciju, zapravo su prihvatili da moraju imati potpuno povjerenje. I potrebna im je bila tako žestoka kao teška situacija gdje ti avion otpun teroristi, da ti napokon sebe prisiliš da od tada kreneš slušati to božansko. A vjerujem da smo svi proživjeli takvu neku životnu situaciju gdje smo zapravo završili u terorističkom mjestu, bilo unutarnjem, bilo vanjskom, zato što nismo slušali taj unutarnji glas. I ta situacija je toliko bila teška da si zapravo ti morao reći, to je to. I evo, vidjet ćete kroz ovaj 21 dan. Svaki od sljedećih dana ćemo se fokusirati na određeno područje života, a sutra ćemo krenuti sa duhovnošću, jer sam želio da to bude na prvom mjestu, pa ćemo onda ići na fizičko tijelo. I vidjet ćemo da kada stavimo Boga na prvo mjesto, da sve sjedne na svoje mjesto. Stavljam Boga na prvo mjesto i onda sve sjeda na svoje mjesto. To nam je rekla Biblija, to nam je rekao Krist, to su nam rekli svi učitelji svijeta. Sai Baba bi znao kazati, ti napravi jedan korak prema Bogu, Bog će napraviti 99 koraka prema tebi. Također nam je znao reći, ti se bavi mojim poslom, a ja ću onda obaviti sav tvoj posao. A kada kaže ti se bavi mojim poslom, a to je bavi se Bogom, bavi se tim bivanjem u božanskom. I sad kako to raditi?